prostorije ovdje u Bihaću, gdje HVO Bihać i 5. korpus imaju veliki broj zarobljenih. Prema do sad nekim informacijama, dobar ih je dio iz takozvane Jugoslavije, koja navodno nije umješana u rat. Ne možemo vam točno reći koliki je broj ovdje zarobljenih, međutim u ovoj dužini cijelog ovog kadra vidite da je to jedna sasvim lijepa brojka. Navodno ovdje postoje neki ljudi koji bi ipak željeli dati izjavu, a dobar ih je dio iz područja Vojvodine. Uostalom saznaćemo od njih samih. Odakle ste? Iz Apatinu, familija iz Tenja sam inače. Kad nismo Jugosloveni pa su nas deportovali ovdje. Što ste vi onda? Pa mi smo niko i ništa, Kurdi. 16.6. ove godine uhapsila milicija, vozio sam direktora za Novi Sad, smo išli službeno i skinula me kod Batajnice. Pa ja sam rekao da smo svi se pokupili, pošli, napustili smo gore Željavu i nemamo kud više ići, idemo predati oružje ljudima i bit će nam bolje nek da tumbaramo po šumama šta ja znadem. Vojvodina je Stara Pazova, Apatin, Mitrovica, Ruma, Hetkovci, Žabac. Mogu da kažem da sam bio bogat. Ovo mi teško pada. Na način koji sam pokupljen u Beogradu. Ja sam policijski inspektor u zvanju samostalnog inspektora. Dana 15.6. oko 10 sati ujutro, na punktu gdje sam prodavao gorivo, saobraćajna milicija me legitimisala i privela.